Vjetar je zvao na more, no više od 300 izlagača odlučilo je svoja plovila pokazati znatiželjnicima i ljubiteljima. Nije se samo gledalo, već se i kupovalo. Apsolutni hit ovogodišnjeg sajma su katamarani, što ne čudi kada se pogleda kakav sve luksuz nude ovakva plovila. 120 četvornih metara čistoga luksuza na moru ipak nije za svačiji džep. 605 tisuća eura, to je osnovna cijena katamarana, dok opremljeniji modeli mogu doseći nešto veću cijenu. Skupo ne znači i nedostupno. Cijene čartera sve su pristupačnije korisnicima, pa se mnogi odlučuju upravo svojih desetak dana godišnjega odmora provesti u ovakvim plovećim hotelima. Jesam. Ja imam samo najbolje iskustvo. Cijene su već pale na 30 eura po osobi, što je odličan mamac za nekoliko stotina milijuna Europljana koji nemaju svoje more, a oduševljeni su našim akvatorijem. Velesila u Hrvatskoj ipak ima najveće flote, čarter flote u svijetu, preko 3.500 plovila. Moćna flota, ali moćan i Biogradski sajam nautike, neusporedivo najveći s obje strane Jadrana, kojeg će do nedjelje procjenjuje se posjetiti više od 20 tisuća posjetitelja.